Završeni su radovi na izgradnji pristupnog puta prema džamiji i islamskom centru u Maurovićima. Tim povodom ovaj džemat je obišao i gradonačelnik Mirza Ganić. Ono što svjedočimo da je zaista, i to podcrtavam, naša platforma Iskrena namjera, i evo danas smo svjedoci da je Iskrena namjera u saradnji sa građanima ovog područja, realizacija ovog puta koji treba da koristi svim građanima Visokog, i evo ja iskreno sam zadovoljan i ponosan što obećavamo, veoma brzo i realizujemo. I kako kažu, jel, heklamo i vezemo, tako da bit će još, ako Bog da, lijepih i pozitivnih priča. Mi svi vjernici znamo šta znači trajna sadaka. Trajna sadaka je svjedok naših dijela i na ovom i na budućem svijetu, ako Bog da. Pa ako jedan kamenčić ugradi ovdje, kada im je 700 ugradio, to je sevap kod dragog Boga. A svaka stopa načinjena prema ovoj džami, svaki korak će biti svjedok naših dijela. I mi smo neizmjerno zahvalni prvom dragom Bogu, dragim našim ljudima, gradonačelniku općine, našim džematlijama, našim privrednicima koji su poskočili, pripomogli, jer mi kao džemat nismo veliki džemat. Mi imamo 196 članova, a vidite infrastrukturu našeg džemata, naša dječica, ako Bog da, mi već sutra ovdje imamo jedno predivno vjenčanje, naši omladni koja su visoko obrazovana, koji će poslije općinsko vjenčanje, ako Bog da, ovdje obaviti vjersko vjenčanje predano pred svojim imamom. Tako da smo zadovoljni kad i po noći i po dani dolazimo u džamiju, jer naš dolazak je svjedok ovih naših dijela, a najveći ukras ovoga smo mi džematlije koji dolazimo. I molim Allah Đelešanuhu da sve oni koji su bili sebe, znači povod ovome, da ih neizmjerno nagradi, da je Allah Đelešanu podari lijepo zdravlje, ako Bog da, da se u ovom džematu osjećaju kao svoji na svome. Kogod da dođe, bilo odakle da dođe, dobro došao, što kažu velkom, u svakom pogledu, i molim dragog Boga i vas kao televiziju da nagradi koji nas pratite. Amin. Dugo smo ovaj projekat čekali, zapravo on je, ima 5-6 godina aktuelan, evo hvala Bogu došlo je vrijeme da je se i realizovalo, i evo sreći nema kraja. Stvarno, ovo je za naš džemat, iako nije neka velika dužina, ali je jako značajno. I za islamski centar, i za džamiju, i za ostale sadržaje koji će, ako Bog da, biti ovdje. Tako da je ovo zaista jedan jako pozitivan i potreban projekat za koji smo, evo, napokon realizovali. Put je izgrađen sredstvima koja su odobrena za podršku vjerskim zajednicama, a odobrena su finansijska sredstva u iznosu od 18.000 konvertibilnih maraka. I ovaj projekat je realizovan uz sufinansiranje mještana.